Uživo iz Smaragdne dvorane Hotela Esplanade u Zagrebu gledate izbor Miss Universe Hrvatske 2025. Za vas smo pripremili uzbudljivu večer ljepote i glazbe kroz koju će vas voditi Davor Garić. Uz nastupe Mije Dimšić, Marije Vidović, Ivana Zaka, Nede Ukraden i Sandija Cenova. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Tramonta la luna, li porta con sé. Ma io continuo a sognare degli occhi tuoi belli, che sono blu come il cielo trapunto di stelle. Di stare lassù e continuo a sognare volare più in alto del sole, ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. La tua voce, la musica dolce che suona per me. Volare. Di stare lassù nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù con te. Ja sam Rafaela Bartulović, dolazim iz Bjelovara i pohađala sam farmaceutski fakultet u Ljubljani, a trenutno radim na kliničkim istraživanjima. Osim toga, najveća strast u mom životu su putovanja, bavim se slikanjem, umjetnošću, modom i volim se družiti sa svojim prijateljima. Ja sam Antonija Blažević, dolazim iz Zagreba, imam 22 godine, bavim se profesionalno manekenstvom, modelingom, volim prirodu, umjetnost i modu. Pozdrav svima, ja sam Matea Blažević, imam 24 godine i dolazim iz jednog malog mjesta Đakova. Studiram biologiju i radim kao voditeljica.
U svoje slobodno vrijeme volim čitati, treniram pilates i bavim se modelingom, a kao svoju najveću vrlinu navela bi upornost koja me dovela i večeras opet pred vas. Ja sam Ana Čulina, dolazim iz Vinjarevaca i imam 18 godina. Trenutno sam maturantica Srednje umjetničke škole u Osijeku, a moj sljedeći korak je upis studija arhitekture. Svoje slobodno vrijeme volim provoditi sa svojom obitelji te stjecati nova iskustva. Pozdrav, ja sam Ana Dolinar, dolazim iz Zagreba, imam 22 godine, na završnoj sam godini ekonomije smjera trgovine. Dalje bi nastavila u diplomaciji, govorim 3 strane jezika, engleski, njemački i ruski. U slobodno vrijeme volim čitati te plivati. Pozdrav svima, moje ime je Laura Gnjatović, dolazim iz Zadra, imam 23 godine. Trenutno živim, radim i studiram u Dubrovniku gdje sam također i profesionalna odbojkašica. U slobodno vrijeme volim pjevati, plesati i raditi kojekakve aktivnosti koje me trenutno čine sretnom i ispunjavaju iz dana u dan. Ja sam Monika Klobučar, imam 25 godina i dolazim iz Pisarovine. Po zanimanju sam frizerka te vodim svoj frizerski salon. U slobodno vrijeme volim putovati svijetom, a već dugi niz godina bavim se raznim vrstama plesa. Ja sam Dolores Kraševac, imam 19 godina i dolazim iz malog prekrasnog mjesta Kamanja u Karlovačkoj županiji. Studentica sam biologije i kemije na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu u Zagrebu. Slobodno vrijeme najviše volim provoditi u prirodi s prijateljima i trenirati pilates. Ja sam Ivona Mamić, dolazim iz Splita, imam 20 godina, radim kao medicinska sestra, uz to studiram poslovnu ekonomiju. U slobodno vrijeme plešem i idem u teretanu. Pozdrav svima, ja sam Anđela Mlinar, dolazim iz Vinkovaca i imam 20 godina. Pohađam glazbenu školu, smjer pjevanje i radim u obiteljskoj firmi. U slobodno vrijeme bavim se pjevanjem, pisanjem i vjerujem da me ovdje gdje sam sada dovela moja radna etika i ambicije. Zovem se Ema Rutić, imam 20 godina i dolazim iz Zagreba. Studentica sam na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu, a u studiji radim kao šminkerica na televiziji. Slobodno vrijeme volim provoditi s obitelji i svojim prijateljima. Moje ime je Lea Turkalj, imam 22 godine i dolazim iz Vukovara. Trenutno sam na 3. godini studija sestrinstva, a cilj u životu mi je steći što više poslovnog, tako i životnog iskustva, kako bi ga mogla usmjeriti nadalje. Osim obrazovanja, posvećena sam zdravom načinu života i odlaskom u teretanu, a svoje slobodno vrijeme provodim sa obitelji i prijateljima. Ja sam Matea Tuškan, dolazim iz Bjelovara, imam 23 godine. U svoje slobodno vrijeme bavim se noktima, majčinstvo mi je na prvom mjestu. Veliku pažnju posvećujem zdravom načinu života, treninzima u teretani i dugim šetnjama u prirodi. Ja sam Melita Vrbetić, imam 20 godina i dolazim iz Ozlja. Završila sam privatnu školu za zanimanje ekonomista u Karlovcu. U svoje slobodno vrijeme volim putovati te se družiti sa prijateljima i obitelji. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dragi gosti, dobro večer i dobrodošli na izbor Miss Universe Hrvatske 2025. na Jutarnji HR i to uživo te na CMC televiziji. Dajte za sami početak jedan veliki pljesak za ove naše dame. Ovu večer glamura i ljepote otvorili smo sa legendarnom pjesmom koju nam je izvela međimurska sopranistica svjetskog glasa Marija Vidović i vratila nas onako desetljeća unatrag kada su upravo ovim hotelom šetale brojne filmske i glazbene zvijezde i to svjetske. Elizabeth Taylor, Richard Burton, zatim Catherine Deneuve, Maria Callas, Josephine Baker, ima ih zaista mnogo. A zašto vam sada sve to
govorim? Pa upravo zato što je to samo dijelić gostiju koji su boravili u ovom prekrasnom hotelu u posljednjih 100 godina. Naime, naš domaćin, Hotel Esplanade, ove godine slavi 100. rođendan, pa poželjeli mu sretan rođendan i velikim pljeskom. Ovaj hotel je otvoren davne 1925. godine i to za goste jednako luksuznog i ekskluzivnog Orient Ekspresa koji je prometovao kroz Zagreb na svojem putu od Pariza prema Istanbulu. Koje bi priče mogli ispričati zidovi ovog hotela, a samo te poznati gosti, te gala večeri koje su se odvijale u ovoj smaragdnoj dvorani zaista su jedna prekrasna priča, a jedna takva prekrasna priča na redu nam je i večeras upravo u ovoj smaragdnoj dvorani hotela Esplanade. 14 prekrasnih dama, samouvjerenih iz cijele Hrvatske, večeras se bori za ovu prestižnu titulu Miss Universe Hrvatske. Mjesecima su se pripremale, upoznali smo ih kratko na početku u kratkom videu, a sada je vrijeme da ih pozdravimo na našoj pozornici. U svojem prvom izlazu nosit će haljine Bariba i cipele Baldinini. Djevojke su spremne, maestro, glazba. Dame i gospodo, molim vas veliki pljeskom pozdravite damu pod rednim brojem 1, to je Rafaela Bartulović. Stiže nam i dama pod rednim brojem 2, večeras to je Antonija Blažević. Pozdravite i našu kandidatkinju koja se krije pod rednim brojem 3, to je Matea Blažević. Redni broj 4 večera smo rezervirali za Anu Šulinu. Dama koja se krije pod rednim brojem 5 je Ana Dolinar. Idemo odmah dalje pod rednim brojem 6. Molit ću pozdravite Lauru Gnjatović. Pod rednim brojem 7 večera se nalazi Monika Klobučar. Redni broj 8 večeras je rezerviran za Dolores Kraševac. Hvala ti, Dolores. A pod rednim brojem 9 večeras je Ivona Mamić. Iza rednog broja 10 krije se Anđela Mlinar. Hvala ti, draga Anđela. Ema Rutić je pod rednim brojem 11. Broj 12 večeras je rezerviran za Leu Turkalj. Hvala ti, Lea. Sretna 13-ica večeras za Mateu Tuškan.
posljednja dama u ovom nizu ljepotica je Melita Vrbetić pod rednim brojem 14. A sada dajte molim vas jedan veliki pljesak za svih 14 dama koji se bore za titulu. Dragi naši, sve naše kandidatkinje su svoj posao odradile fantastično, svaka blista na svoj način, a naša stroga pravila kažu da samo jedna dama može ponijeti titulu, najljepše titulu Miss Universe Hrvatske 2025. Svoje prvo ocjenjivanje djevojke su već odradili to jučer, a u pitanju je razgovor sa našim stručnim ocjenjivačkim sudom koji je uputio nekoliko vrlo intelektualnih pitanja našim damama i kroz kratki razgovor morali su donijeti svoju prvu tešku odluku, a to je kojih 10 dama nastavlja natjecanje, ulazi u sljedeći krug i borbu za Miss Universe Hrvatske. Upravo top 10 imamo i otkrit ću vam koje su to dame za nekoliko trenutaka. Da, napetost polako raste nakon ove početne zaigranosti, ležernosti. Vrijeme je da obznanimo kojih 10 dama nastavlja svoju borbu ka tituli. Prva u top 10 ulazi Rafaela Bartulović. U te top 10 pozdravite molim vas i Mateu Blažević. Kao treća u top 10 ulazi i Ana Čulina. Molit ću pozdravite i sljedeću damu, a to je Laura Gnjatović. Svoje mjesto u top 10 odlukom žirija odnijela je i Monika Klobučar. A isto tako i Dolores Kraševac. Pozdravite i Ivonu Mamić. Sljedeća dama koja ulazi u top 10 je Ema Rutić. Žiri je odlučio da u top 10 ulazi i Lea Turkalj. Jednostavnim matematičkim radnjama možemo zaključiti da imamo samo još jedno mjesto u top 10, a ono pripada Mateji Duškan. Dragi naši, što reći, imamo top 10, 10 dama koji nastavljaju svoj put prema tituli, pa dajte im molim vas jedan veliki pljesak. Da, dragi naši, prvu misteriju smo riješili. Kojih to 10 dama nastavlja borbu ka tituli Miss Universe Hrvatske 2025. smo razriješili, no sada ću vam otkriti tko su ti ljudi koji će upisivati, a već su i upisali, ocjene za naše večerašnje ljepotice. A vi naravno pozdravite velikim pljeskom Marija Oblaković, voditeljica marketinga Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta. Dobro večer i dobro nam došli. S nama je i dr. Krešimir Gabrić iz klinike Svjetlost. Dobro večer.
Gospodin Rino Pavlov, direktor Nova Rentakara. Gospodin Filip Dodić, direktor Zlatarne Dodić. Doktorica Vivian Jurković, vlasnica Vivian's Aesthetic. Dobro večer i dobro nam došli. Talijanski modni dizajner gospodin Jimmy Baldinini. Welcome. I naravno čovjek bez kojeg ničeg ovog ne bi bilo, jedan i jedini gospodin Vladimir Kraljević, vlasnik licencije Miss Universe Hrvatske. Ok, sada znamo ko su ljudi koji će odlučiti koja dama od ovih 10 će postati Miss Universe Hrvatske, a naše ljepotice očekuju još 2 izlaza, jedan u kupaćim kostimima, jedan u večernjim haljinama. Nakon toga ćemo ih srezati na pola, imati 5 finalistica i naravno na kraju ove večeri, što će biti vrlo brzo proglasiti i damu koja će otputovati u Tajland krajem ove godine i predstavljati nas upravo tamo. A u nastavku ćemo baciti oko na pripreme. U nastavku nam dolazi razglednica sa snimanja koje su djevojke snimale u Wellness and Wholeness hotelu Matera u Čepinu, a sve je kamerom zabilježio Boris Šeper. Uživajte.
Dr. Vivian Aesthetics vam predstavlja. Sačuvaj svoju prirodnu ljepotu uz Dr. Vivian Aesthetics kozmetičku liniju. Dame i gospodo, dobrodošli natrag. Hvala mnogo. Molim vas, sačuvajte pljesak za naše dame i kako im treba vaša potpora. Dobrodošli natrag u Smaragdnu dvoranu i prijenos uživo izbora Miss Universe Hrvatske 2025. Ono što nam slijedi u nastavku je prvo ocjenjivanje večeras. Naš stručni ocjenjivački sud, koliko vidimo odavdje, već ima našiljene olovke, spremni su upisati svoje prve ocjene, a u ovom izlasku djevojka će se pokazati u ljetnom izdanju, ja bih rekao, kako i priliči jednoj destinaciji kao što je Tajland, kamo će otputovati pobjednica večerašnjeg izbora. Djevojke će nositi kupaće kostime Pletix, dizajnirane i izrađene u Hrvatskoj, i cipele Baldinini. Dašak ljeta donijet će nam upravo sada maestro glazba. E pa, dame i gospodo, molim vas, velikim pljeskom pozdravite našu top 10 finalisticu, a to je Rafaela Bartulović. Stiže nam i Matea Blažević. Dame i gospodo, molim vas, pozdravite i Anu Čulinu. Dijana. U top 10 večeras je i Laura Gnjatović. Hvala ti, Laura. Molit ću pozdravite i sljedeću damu koja se i dalje natječe za Miss Universe Hrvatske, to je Monika Klobučar. A stigli smo i do ove ljepotice koja će vam otkriti svoj identitet. Ja ću reći da se ona zove Dolores Kraševac.
Hvala ti, Dolores. Molit ću pljeskom pozdravite i sljedeću top 10 finalisticu, to je Ivona Mamić. Stiže nam još jedna dama, pomolit ću stručni ocjenjivački sud da pomno pogleda i Emu Rutić. Hvala ti, Ema. Još jedna dama u top 10, a to je Lea Turkalj. Lea, izvoli. I za kraj top 10 pozdravite Mateu Tuškan. Hvala ti, draga Mateja. I naravno da ćemo našem stručnom ocjenjivačkom sudu dati još jednu priliku da vidi svih 10 finalistica. Pa dame, izvolite. A ja ću samo reći kako ovih 10 ljepotica uskoro očekuje još jedno ocjenjivanje i to u večernjim haljinama. Dame i ja ćemo se sada povući u odaje, svako u svoje naravno, a ovu ćemo pozornicu prepustiti našem sljedećem glazbenom gostu, to je Ivan Zak, koja pripjeva Bolja od najbolje. A koja će to biti, tek ćemo saznati. Dajte veliki pljesak i za naše dame i za Ivana Zaka koji upravo dolazi. Dosta mi je ovih tvojih ludih priča, da sam sinoć opet neku ljubio. Ne zanima me što se sad o meni priča. Ako mi ne vjeruješ, idi od mene. Jer kad ti kažu da sam s nekom bio, lažu, jedina si ti za mene i uvijek ćeš ostati. A sve druge što su dio tvoje tuge, zato nema potrebe, jer bolja si od najbolje. Dosta mi je tvojih ludih pitanja, s kim sam bio sinoć ja do svitanja. Ne zanima me što se sad o meni priča. Ako mi ne vjeruješ, idi od mene. Jer kad ti kažu da sam s nekom bio, lažu, jedina si ti za mene i uvijek ćeš ostati.
sve druge što su dio tvoje tuge, zato nema potrebe, jer bolja si od najbolje. Kad ti kažu da sam s nekom bio lažu, jedina si ti za mene i uvijek ćeš ostati, a sve druge što su dio tvoje tuge, zato nema potrebe, jer bolja si od najbolje. Hoće li pristati? Što najbolje govori o njoj? Jednostavno ili raskošnije? Hoće li joj pristajati? Za najvažnije pitanje u životu. Dodić. Dr. Vivian Aesthetics vam predstavlja Sačuvaj svoju prirodnu ljepotu uz Dr. Vivian Aesthetics kozmetičku liniju. I kad se oči susretnu s njenim ravnicama, u srcu mi nije ravna. Slavonija, jer nema joj ravne. Ne znam da li smijem malo privatizirati ovaj prostor, ja sam Slavonac, zaista i nema ravne. A dragi naši, dobrodošli natrag u nastavku večerašnjeg izbora za Miss Universe Hrvatske 2025. Naše ljepotice, naših top 10, gledat ćemo nešto u potpuno drugačijem svjetlu od onog prethodnog. Uopće ne sumnjam da će haljine Bariba sve vas oduševiti, a ljepotice i fashionistice itekako dobro znaju o kakvim se haljinama radi. No prije nego što je vidimo naše dame, dopustite mi da se zahvalim beauty timu, ako ga tako mogu nazvati, naših vrijednih ljudi u backstage-u koji paze da naše ljepotice izgledaju fantastično. A to su vizažisti učilišta Profocus koji su uz pomoć Aura kozmetike ovako lijepo uredili naše finalistice, te naravno hvala i stilistima frizerskog studija Ivana koji brinu o njihove kosi u suradnji sa Schwarzkopf Professional. Ok, sada znamo tko je zadužen za ljepotu naših dama, a idemo ih vidjeti kako izgledaju ovim prekrasnim Bariba haljinama. Djevojke, sretno!
slobodno pozdravite našu prvu top 10 damu, to je Rafaela Bartulović. Hvala ti, draga Rafaela. Kao sljedeća top 10 ljepotica dolazi nam Matea Blažević. Hvala ti, Matea. Molim vas pozdravite i Anu Čulinu. Hvala ti, Ana. Sljedeća dama koja nam dolazi je Laura Ginjatović. Hvala ti, draga Laura. Molit ću pozdravite i Moniku Klobučar. Hvala ti, Monika. Stručni žiri će šarmirati i Dolores Kraševac. Hvala ti, Dolores. Stiže nam i Ivona Mamić. Hvala ti, Ivona. Pozdravite i Emu Rutić. Hvala ti, draga Ema. Stiže nam i Lea Turkalj. Hvala ti, draga Lea. I za kraj niz ljepotica završava Matea Tuškan. Matea, pozornica je tvoja. Da, 10 dama koje se bore za titulu. Još jedan put prošetati našom pistom, našom pozornicom, izvolite ljepotice, a vi pozdravite velikim pljeskom. Dame
dame i gospodo, dok uživamo u ovom fantastičnom pogledu na naših top 10 ljepotica, ja ću vam reći kako nas uskoro očekuje jedan kratki PP blok, a nakon toga dolazi nam horinom ovjenčana glazbenica koja nas je predstavljala i na Eurosongu, a meni je osobno jako draga prijateljica Mija Dimšić. Pa dajte veliki pljesak i za naše ljepotice i za Miju koja nam uskoro dolazi. Hoće li pristati? Što najbolje govori o njoj? Jednostavno ili raskošnije? Hoće li joj pristajati? Za najvažnije pitanje u životu, Dodić. Dr. Vivien Aesthetics vam predstavlja. Sačuvaj svoju prirodnu ljepotu uz Dr. Vivien Aesthetics kozmetičku liniju. Srećo moja, vratila bi život cijeli. U trenutak kada smo se i mi ono
ne vrijede dani koje niko ne treba. Krenimo opet od tog prvog pogleda u tvojim rukama. Znam da sam najjača, svako se nevrijeme na dobro krene. Nisam znala, tugo moja, da ne mogu ja bez tebe. Krila sam te od svih reda, a najviše baš od sebe. Ne vrijede noći kad su pune nemira. Krenimo opet od tog prvog dodira u tvojim rukama. Znam da sam najjača, svako se nevrijeme na dobro krene. U tvojim očima znam da sam najveća, samo me zagrli. Vrijeme nek prolazi. Znam da sam najjača, svako se nevrijeme na dobro krene. U tvojim očima znam da sam najveća, samo me zagrli. Vrijeme nek prolazi, samo me zagrli. Vrijeme nek prolazi. Hvala lijepa. Dame i gospodo, molim vas, još jedan veliki pljesak za ovu fantastičnu dušu od čovjeka, Mija Dimšić. Pripreme za večerašnji izbor djevojke su odradili prije nekih 20-ak dana i to ovdje u Zagrebu, ali po prvi puta i u Slavoniji, u Čepinu točnije. Prvo su provele 3 dana ovdje u ovom prekrasnom hotelu Esplanade, a zatim put Slavonije u novo otvoreni hotel Matera, gdje su odradile preostala 4 dana priprema. A kako izgledaju pripreme za veliko finale izbora Miss Universe Hrvatske? Pa jednom riječju mogli bismo reći itekako radno.
stignu se djevojke malo zabaviti i opustiti, ali tu je uvježbavanje koreografija, isprobavanje haljina, posjećivanje pokrovitelja, sponzora, snimanje promotivnih videa, učenje hodanja, držanja komunikacije, usavršavanje engleskog jezika. Puno je tu posla kako bi i naše dame večeras zabljesnule, ali naravno i ona jedna koja osvoji titulu Miss Universe Hrvatske na svjetskom izboru osvjetlati nam obraz i zablistati. A mi ćemo vam pokazati kako izgledaju pripreme, naravno sa jednim video prilogom koji smo snimili upravo ovdje u Zagrebu. Nakon te prve video razglednice stiže nam na ovu našu pozornicu, pa ja ne znam kako nazvati tu ženu, osim žena zmaj, ali u onom najpozitivnijem duhu. Imao sam itekako čast i priliku surađivati sa Nedom Ukrade na više nivoa i mogu samo reći da jedva čekam njezin koncert 25.10. u Areni Zagreb, a večeras ovdje će nam zapjevati pjesmu koja ove godine slavi 40. godišnjicu, Zora je. Nakon što Neda otpjeva Zoru, još ćemo jedanput pogledati drugu razglednicu sa priprema naših dama. Samo da vidim je li sve jasno. Ste sve pohvatali što sam rekao? Ok, znate. Ok, idemo se sada baciti na posao.
je iz oka kanula. Zora je, nema te, čuješ li, ne mogu bez tebe. Sanjam te, sanjam te, sve me još, sve me sjećam na tebe. Samo pjesma moja čuje se, a nema te. Zora je svanula, suza je iz oka kanula. Zora je, nema te, čuješ li, ne mogu bez tebe. Sanjam te, sanjam te, sve me sjećam na tebe. Samo pjesma moja čuje se, a nema te. Zora je, nema te, samo me tuga miluje. Zora je svanula, suza je iz oka kanula. Hvala lijepa. Vidimo se u areni 25.10. Hvala.
Dame i gospodo, prije nego što nastavimo sa ovom zaista neizvjesnom borbom za izbor Miss Universe Hrvatske 2025. malo ćemo baciti oko onako, neću reći daleko u prošlost, ali u povijest izbora Miss Universe. S namom su dvije prekrasne dame koje su već osvojile tu titulu. Ne znam da li smijem reći ili smijem. Ivana Delać, Miss Universe Hrvatske 2003. i Ivana Vlaović, Miss Universe Hrvatske 2014. Pa dajte nam veliki pljesak, molim vas, za ove dame. Ivana, znam da pomno surađuje sa izborom Miss Universe Hrvatske svake godine, ali i velika si podrška kandidatkinjama svake godine. Bila si s njima i na pripremama. Mene zanima kakvo raspoloženje vlada među ovogodišnjim finalisticama, jer se već zna favoritkinja, kakva je situacija? Ja mogu govoriti iz svog osobnog iskustva, ali sad i iz njihovog, jer sam bila u tim cipelama i znam da im nije lako, a nije lako ni stručnom ocjenjivačkom sudu izabrati obrazovanu, pametnu, elokventnu i lijepu ženu koja će predstavljati Hrvatsku na svjetskom izboru. Napredovale su od samih priprema do dan danas i na stage su stvarno pokazale ono najbolje od sebe, ja im čestitam. A što se tiče favoritkinja, nas dvije mislim da imamo svaka Imate svoje? Ne sumnjam u to. A vidjet ćemo šta će žiri napraviti, ali mislim da će odraditi dobar posao. Ivana Vlaović, tada Mišura 2014. Ivana, kada si bila Miss Universe Hrvatske i otputovala na taj svjetski izbor, znam da su dva frajera obilježila taj, a ja smijem spomenuti? Ja otkrivam previše tajni. Okay. Još uvijek Mišura, dobro. Donald Trump i William Levy, dva frajera koje si imala tamo prilike upoznati, ali mene zanima kakva je bila atmosfera, kako si podnijela tu opasnu konkurenciju od gotovo 130 dama iz cijelog svijeta. Pa zapravo što je bitno kad djevojka ide na svjetski izbor? Prvo što im mora biti na umu, osim pobjede naravno, je da iskoristi tih mjesec dana za super zabavu, zato što ja sam toliko putovala, toliko mjesta sam posjetila, restorana, bilo je stvarno prezabavno, mi smo zajedno slavile rođendane, bilo je toliko događanja i ponovit ću, najvažnije je zapravo da se zabaviš i da se opustiš. Jeste vi zabavljate i jeste li opuštene večeras? Nama je super. I vama super, jel da? Nema stresa. Dragi dame, uskoro ću vas pustiti da se vratite na svoje mjesto, a dragi naši gledatelji, mi ćemo u nastavku vratiti se na našu pozornicu gdje nas čeka ova dama prekrasnog glasa, to je Marija Vidović koja će nas razveseliti sa još jednom prekrasnom skladbom. Marija, izvoli. Free
oboru, pripremi. Prvi odabir za najam vozila. Nova Rent-A-Car. Dr. Vivien Aesthetics vam predstavlja Sačuvaj svoju prirodnu ljepotu uz Dr. Vivien Aesthetics kozmetičku liniju. Doživi, prodiši, pomakni svoje granice. Slavonija i Baranja. Dame i gospodo, dobrodošli natrag u Smaragdnu dvoranu hotela Esplanada ovdje u Zagrebu. U tijeku je upravo izbor Miss Universe Hrvatske 2025. Velikim pljeskom pozdravite ovih 10 finalistica. No, naš stručni ocjenjivački sud rekao je svoje, upisao ocjene, mi smo ih zbrojili kao pravi štreberi i imamo top 5 dama koje nastavljaju svoju borbu ka tituli pobjednice. Pa krenimo redom. Prva u top 5 ulazi Rafaela Bartulović. Odlukom stručnog ocjenjivačkog suda svoje mjesto u ovoj velikoj završnici izborila je i Ana Čulina. Napeto je. Još samo 3 mjesta u velikoj završnici večerašnjeg izbora. Kao treća finalistica u top 5 je Laura Gnjatović. Još su samo 2 mjesta, a kao četvrta u top 5 ulazi Dolores Kraševac. Samo da vidim, 1, 2, 3, 4, aha, još jedno mjesto, ok. Dame i gospodo, molim vas velikim pljeskom pozdravite i damu koja posljednja ulazi u top 5 odlukom našeg stručnog ocjenjivačkog suda, to je Lea Turkalj. Naravno da ćemo se zahvaliti i ostalim damama, hvala vam mnogo, a sada jednim velikim pljeskom pozdraviti svih 5 finalistica top 5 izbora Miss Universe Hrvatske.
Dragi naši, vrijeme je da i čujemo ove ljepotice i kad smo ih na početku večeri imali prilike čuti, sada će dame odgovarati na različita pitanja. Ja sam čuo ta pitanja u različitim izvedbama kada su nekakve aktualne teme u pitanju, kad su neki osobni stajališta u pitanju, ali svaki put me dame iznenade sa svojom spremnošću da ovaj naš stručni ocjenjivački sud jednostavno otpuhnu svojim znanjima. Zato ne sumnjam da će biti itekako teško odabrati najbolju. A pogledajte samo ove osmijehe na licima naših dama, one jedva čekaju. Dame, jedva čekate pitanja, jel da? Ok. Pa krenimo redom. Pozvat ću za početak Rafaelu Bartulović, koja će mi se pridružiti ovdje. Vi je pozdravite velikim pljeskom, molim vas. Ja ću samo kratko objasniti dok Rafaela upravo to čini. Svaka dama će iz ove naše kristalne posude izvući jedno pitanje. Ja ću ga pročitati, a Rafaela, ti ćeš vrlo... Pa nemoj ga tako škicnuti, prvo ću ti ja pročitati. Sad znaš. Dobro, ajde, oprostit ćemo ti. Žiri, nećemo ovo uzeti za zalom. Kada ti se u životu događa nešto loše, što ti daje snagu da nastaviš dalje? Pa evo, meni daje snagu, pored obitelji i prijatelja, nekako smatram da je život kao kolo sreće, da se stalno izmjenjuju pozitivni i negativni trenuci i nakon kiše dolazi sunce, vodim se time. Kad se događa nešto loše, fokusiram se na ono što će poslije doći, što je dobro. Hvala. Eto. Hvala ti, draga Rafaela. Ana Čulina već spremno dolazi po svoje pitanje, pa dajte i naše Ani jedan veliki pljesak. Ana, ja ću ti ga pročitati. Tvoje pitanje glasi ovako. U kojem trenutku si se osjećala najponosnije na sebe? Pa evo, ja sam bila najponosnija u trenutku kada sam shvatila koliko sam zahvalna za svoju obitelj i koliko sam sretna što sam odrasla u malenome selu, što sam imala tu slobodu da se igram na ulici, što mnoga djeca zapravo u gradu nemaju. Hvala. Ana Čulina, hvala ti mnogo. Po svoje pitanje dolazi, a vi pozdravite velikim pljeskom, Laura Ginjatović. Eto ga. Laura, izvuci svoje pitanje. Nemoj škicnuti. A malo je škicnula ipak. Dobro. No, ovako je bilo. Što je važnije? Biti voljen ili poštovan? I zašto? Pa za mene je svakako ljubav i poštovanje nešto što ide odjednom. Ali kad bih morala birati, svakako mislim da bih odabrala biti poštovana, zato što smatram da iz poštovanja dolazi razumijevanje i iz čega se u konačnici može roditi i ljubav. Eto ga, eto pomno isplanirala naša Laura. Hvala ti mnogo. Molim vas pozdraviti našu sljedeću damu u top 5, to je Dolores Kraševac. Evo ga, Dolores je izvukla svoje pitanje, pretpostavljam jednako jednostavno kao i ova do sada. Spremna? Spremna. Što te inspirira i motivira da budeš najbolja verzija sebe? Mene motiviraju i inspiriraju ponajprije moji roditelji i osobe koje volim i smatram da svaki pojedinac treba težiti tome da bude bolja verzija sebe iz dana u dan i da na kraju dana bude zadovoljan s onime što radi i ono što jest. Vrlo jednostavno. Hvala ti mnogo. I dama koja se načekala svog pitanja, to je Lea Turkalj. Dajte i Leji jedan veliki pljesak. Draga moja Lea, da vidimo što tebe čeka. Neko kratko pitanje, ali obično kako to biva. Koja je tvoja definicija uspjeha? Za mene... Može samo malo bliže, molim te, mikrofonu. Evo. Za mene je uspjeh imati obitelj i okružiti se ljudima koje volim. Smatram da je to jedna vrijednost koju treba svatko imati, osobito u trenucima sreće imati zagrljaj, ali tako i u trenucima tuge, uvijek biti tu jedno za drugo. Hvala. Hvala ti, Lea, mnogo.
Dragi naši, uskoro ćemo ovom našem stručnom ocjenjivačkom sudu dati itekako jednu dobru glavobolju, s obzirom da će morati upisati ocjene za naših top 5, a to ćemo učiniti nakon kratkog džingla. Dame i gospodo, ocjene koje će naš stručni ocjenjivački sud u svoje fascikle i ove tablice, koliko vidimo odavdje, upisati uskoro, odlučit će o tome koja će dama otputovati u Tajland u studenom ove godine i predstavljati Hrvatsku na izboru Miss Universe, onom svjetskom. Žiri, jeste li spremni? Vivi, sve je spremno? Ok. Pa, dame i gospodo, krenimo na final look naših top 5 dama. Molit ću velikim pljeskom pozdravite, a stručni ocjenjivački sud upišite svoje ocjene za Rafaelu Bartulović. Pozdravite, a stručni sude upišite ocjene za Anu Čulinu. U final look pozvat ćemo i treću finalisticu top 5, to je Laura Gnjatović. Pozdravite i Dolores Kraševac. I posljednja u nizu ovih top 5 ljepotica je Lea Turkalj. Dame i gospodo, 21. studenog održava se izbor Miss Universe svijeta, a jedna od ovih 5 dama upravo će tog dana predstavljati Hrvatsku na svjetskom izboru. Pa dajte im jedan veliki pljesak. U nastavku nas očekuje jedna kratka video razglednica nakon koje dolazi čovjek koji šarmira dame, a moram opet malo otkriti previše tajni, misice pogotovo, iako je sad sretno oženjen već godinama, to radi u mladosti, ali ono što radi danas je stvara fantastičnu glazbu. Nakon video razglednice stiže nam naš glazbeni gost Sandi Cena. Uživajte!
Oni što su blato bacali po tebi, vragu bi se dopali. Ali Boga vrijeđa kada iza leđa jamu biti kopali. Zbog najljepše od sviju ljudi vino piju, smiju se pa svađaju. Ali ispod smijeha ko da su bez grijeha kamenje je gađaju. Pomirio s tim da zbog tebe ratujem s ljudima zlim, da uvrede šaku za usta im briše. Svima u inat ja te volim sve više. Dok imam krvi ja te branim od svih, od pravih i krivih, od dobrih i zlih. Jer ovo blato ne ispiru kiše. Svima u inat ja te volim sve više. Bog neka im prosti koliko su prosti neki ljudi sitni zli. Ženi koja blista duša nije čista, na tu laž se zakleli. Zbog najljepše od sviju ljudi vino piju, smiju se, svađaju. Ali ispod smijeha ko da su bez grijeha kamenje je gađaju. Ja sam se davno pomirio s tim da zbog tebe ratujem s ljudima zlim, da uvrede šako za usta im brišem. Svima u inat ja te volim sve više. Dok imam krvi ja te branim od svih, od pravih i krivih, od dobrih i zlih. Jer ovo blato ne ispiru kiše. Svima u inat ja te volim sve više. Ja sam se davno pomirio s tim da zbog tebe ratujem s ljudima zlim, da uvrede šakom za usta im brišem. Svima u inat ja te volim sve više. Dok imam krvi ja te branim od svih, od pravih i krivih, od dobrih i zlih. Jer ovo blato ne ispiru kiše. Svima u inat ja te volim sve više. Ovo blato ne ispiru kiše. Svima u inat ja te volim sve više. Hvala lijepo. Gospodo, molim vas, jedan veliki pljesak za Sandija Cenova, svima u inat. To je Sandi. Dragi naši, nalazimo se u backstage-u, upravo smo zahaltali Sandija. Sandi, kada je novi single u pitanju, novi album, čuo sam da se svašta kuha u tvojoj kuhinji, daj nam odmah ekskluzivno sada. Pa ekskluzivno sada, evo dok sam dolazio, ovamo je izašao novi single i novi spot, točno u 19 sati, pogledajte na YouTube, Ostaću gospodin, kao što bi pjesma bila primjerena tebi u ovom odjelu i možda meni u ovom odjelu, Ostaćemo gospoda. Eto, Sandi, sada ću te pustiti, a dajte jedan veliki pljesak za našeg ovog šarmera, kojem godine ne mogu apsolutno ništa. Hvala ti, dragi Sandi. Oh yeah, hvala lijepo. Evo, ovim pravcem ovdje, molim te. Dragi naši, ja mi se nalazimo ovdje u backstage-u gdje vlada malo opuštenija atmosfera nego možda tamo na našoj pozornici gdje svi moramo biti ovako uspravni i lijepo se ponašati. Ovdje u backstage-u malo opušteno, a sa mnom su i top 5 finalistica, možemo i malo i pokazati, ako uopće imamo mjesto ovdje, smo se stisli. Djevojke, Rafaela, kakva je situacija? Čini mi se da vi nemate treme, uživate, dobro se zabavljate ili se varam? Pa evo, ovdje je situacija jako ekstatična, grlimo se, ljubimo, neki plaču, tako da evo, stvarno, ima svega. Ana, kakva je situacija kad je u pitanju favoritkinja, tko će pobijediti od vas 5?
Pobjedit će najbolja. Mi smo tu svi ravnopravni, svi smo jednako uzbuđeni jedna za drugu i nek pobjedi najbolja. Eto ga, hvala ti puno. Laura, danas na probama vidim da cijeli dan te ljudi pitaju koliko si visoka. Što misliš, što je najvažnije za pobjedu? Visina, nizina, komunikativnost? Što će presuditi da žiri odabere najbolju? Pa ja se nadam da će to biti u konačnici moja visina ako pobjedim i da će me onako ništa dovesti do pobjede, ali u svakom slučaju mislim da je bitan cijeli paket koji, ja sam sigurna, svaka od nas ovdje 5 pa čak i od nas 14 ima. Hvala ti mnogo. Dolores, što je neki tvoj adut iz rukava čime si šarmirala ovaj naš strašni ocjenjivački sud? Pa ja mislim da je moj najveći adut samopouzdanje i osmijeh. Eto, sretno i tebi. I za kraj nam je ostala Lea, draga moja Lea, žena u crvenom. Što je po tebi onako prava žena koja ima sve da postane jedna žena koja će predstavljati Hrvatsku na svjetskom izboru, odnosno Miss Universe Hrvatske? Pa za mene je prava žena, kao što Dolores kaže, samopouzdana svoja žena, ali opet da zadrži tu dozu nježnosti i ženstvenosti koju svaka žena treba imati. Eto, dragi naši, dajte jedan veliki pljesak za svih ovih 5 dama ovdje u backstage-u. Uskoro ćemo saznati koja od njih će postati nova Miss Universe Hrvatske. Ostanite s nama. Hvala vam, dame, mnogo. Hvala vama. Hvala. Dragi naši, još nekoliko trenutaka. Miss Universe Hrvatske je Zrinka Ćorić. No, uskoro će ta dama skinuti svoju krunu i predati je svojoj nasljednici. Prije točno godinu dana na ovoj istoj pozornici smo Zrinku proglasili najljepšom, najuspješnijom i najboljom i otputovala je u daleki Meksiko gdje je provela 3 tjedna uživajući, ali i radeći, provodeći zapravo fantastično vrijeme, a mnoge misice mi zapravo kažu da im je to jednostavno jedna od najboljih perioda u životu. Upravo je tako bilo i našoj Zrinki koja je sa damama iz čak 130 zemalja dijelila iskustva i pokušala naravno izboriti pobjedu. Kako je bilo na tom izboru i kako je bilo uopće u godinu dana koliko nosi ovu titulu, saznaćemo u jednom kratkom videu. Razlog moje prijave za Miss Universe bio je prvenstveno da dam sebi neki izazov, pošto Miss Universe izbor pratim već kao djevojčica. Na samim pripremama pripremali smo se kroz razne aktivnosti. Najljepše iskustvo je zaista što imamo tu priliku da se družimo i zapravo upoznamo osobe koje možda nemaju slične interese kao mi, ali opet nekako ovdje smo sa istim razlogom došle i natjecale se. U trenutku kada su proglasili moje ime, tu je bio neki vrtlog emocija koji zaista je neopisiv. Zrinka Ćorić! Krenule su mi suze, prvenstveno jer sam pored sebe imala i predivnu prvu pratilju, koja mi je danas i najbolja prijateljica. Na svjetskom izboru stekla sam puno prijateljstava. Zaista neke djevojke su ostale duboko u mojim srcima. Već se dogovaramo o nekim putovanjima. Neke od njih posjetit će mene u Hrvatskoj. Neke ću ja ići posjetiti u njihove zemlje. Tako da za mene je to bio jedan veliki izazov. Svi smo različiti, svi smo unikatni, a opet svi smo sa istom svrhom došli tamo. Tako da mogu da kažem da me Miss Universe titula zapravo osnažila. Zaista moje samopouzdanje je doista poraslo. Ne zbog te same pobjede, nego zapravo zbog izazova kojeg sam imala priliku se boriti i izboriti se za isti. Poručila bi novoj Miss prvenstveno da bude svoja, da vjeruje da je sve moguće i da bude jako uporna, da radi na sebi, da čak i ono što misli da zna, da uvijek može bolje i da se trudi da bude bolje. Uvijek može računati na mene, da sam u bilo kojem trenutku tu za nju i da ću vrlo rado pomoći
kroz cijelu njenu turneju na putu ka svjetskom natjecanju. Dame i gospodo, velikim pljeskom pozdravite još uvijek aktualnu Miss Universe Hrvatske, to je Zrinka Ćorić. Čestitke našoj Zrinki koja godinu dana nosi ovu krunu Miss Universe Hrvatske. Draga moja Zrinka, slobodno se ti tu smjesti kraj mene, imamo još mnogo posla. Dame i gospodo, došli smo i do tog trenutka kada ćemo saznati koja dama putuje u Tajland predstavljati Hrvatsku na izboru Miss Universe. No, krenimo redom. Za početak ćemo proglasiti Miss Simpatičnosti. A Miss Simpatičnosti je titula s kojom naš stručni ocjenjivački sud nije imao apsolutno nikakve veze. O Miss Simpatičnosti su odlučile djevojke međusobno. A srca svih ovogodišnjih finalistica i titulu Miss Simpatičnosti osvojila je Ana Dolinar. Pa dajte nam veliki pljesak, molim vas. Ana, tamo na sredinu, molimo te. Ovo da se uvede u pravilnik, molim te. Ovdje, molim te. Hvala ti puno. A naše Ani će lentu predati italijanski dizajner Jimmy Baldinini. Mr. Jimmy, yes, to this lady in the red. Dajte im veliki pljesak, molim vas, i za gospodina Baldininija. Mr. Jimmy, i još i cvijeć. Please, some flowers to the lady. Yes, please. Thank you very much. Evo ga, imamo sve. Dajte veliki pljesak za Miss Simpatičnosti, to je Ana Dolinar. Hvala ti, Ano. Hvala, Mr. Jimmy. A prije nego što proglasimo i ovogodišnju Miss Universe Hrvatske, njezine pratitelje, čestitam još jednom i zahvaljujem svim naravno natjecateljicama, žiriju, sponzorima, našim domaćinima i naravno slavljeniku hotelu Esplanade ovdje u Zagrebu. I naravno veliko hvala svima koji su sudjelovali u ovom izboru na bilo koji način, draga moja Zrinka. A jesi li spremna da proglasimo tvoju nasljednicu? Ne još. E pa, pripremi se jer nam upravo to sada slijedi. No, za početak ćemo proglasiti četvrtu pratilju. A četvrta pratilja Miss Universe Hrvatske je Rafaela Bartulović. Čestitke! Lentu će predati gospodin Rino Pavlov, direktor Nova Rentakara. Evo ga, stigla je lenta, naravno i cvijeće. Čestitke. Vrijeme da proglasimo i treću pratilju. Treća pratilja je Ana Čulina. Lentu će predati doktorica Vivian Jurković, vlasnica Vivian's Aesthetic. I naravno cvijeće. Bravo. Sad već postaje, draga moja Zrinka, malo napeto, jel da? Ok. Vrijeme je da proglasimo drugu pratilju. A druga pratilja Miss Universe Hrvatske je Dolores Kraševac. Stiže nam gospodin Filip Dodić, direktor Zlatarne Dodić, koji će staviti lentu našoj drugoj pratilji. Ništa bez puse i cvijeća, molim vas. Hvala gospodinu Dodiću. Ostale su samo dvije dame, a samo jedna od njih će ponijeti titulu Miss Universe Hrvatske 2025. U slučaju da Miss Universe Hrvatske iz bilo kojeg razloga ne može obavljati svoje dužnosti, njezine dužnosti preuzima naravno prva pratilja.
Pa krenimo. Dame i gospodo, Miss Universe Hrvatske 2025. je Laura Gnjatović. Čestitke! Ipak je visina presudila. Lentu će predati dr. Krešimir Gabrić iz klinike Svjetlost. A stižemo i do onog najsvečanijeg trenutka kada će krunu Zlatarne Dodić predati Zrinka Čorić, našoj novoj Miss Universe, to je Laura Gnjatović. Evo ga, a dok mi namještamo krunu, ja ću naravno reći kako je naša prva pratilja Miss Universe Lea Turkalj, pa čestitke i Lei. Dr. Krešimir Gabrić predat će lentu i cvijeće. Dame i gospodo, upravo je u tijeku i First Walk Miss Universe Hrvatske 2025. A to je Laura Gnjatović koja putuje u Tajland. Čestitke, draga Laura. Napravi nam još jedan krug, molim te, po ovoj pisti. A ja ću pozvati gospodina Antu Kaleba, menadžera za razvoj poslovanja Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, da našoj pobjednici preda glavnu nagradu, a to je stipendija na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta. Pa čestitke, ovo je fantastična nagrada. Dame i gospodo, imamo novu Miss Universe koja putuje u Tajland 21. studenog braniti boje lijepe naše. Evo, dame, možete čestitati svojoj prijateljici i kolegici Lauri. Eto, potekle su i suze radosnice, a što drugo reći za kraj, dragi moji, nego ja ću vam se svima zahvaliti što ste bili dio ovog izbora, što ste uživali s nama. Evo, Laura se skroz rasplakala. Hvala vam mnogo, našoj pobjednici želimo mnogo sreće u Tajlandu. Mi ćemo se sada ovdje naslikavati cijelu večer, stoga hvala vam mnogo što ste bili dio ovog izbora i našoj pobjednici želimo sve najbolje. Hvala mnogo i ugodan ostatak večeri.